아니야. 저기 어떤 사람 나 조선 씨가. 맞네. 나도 너스 연드라고. 너도 너 레디야 너. Što se zapravo ovdje dogodilo? Prema do sada dostupnim saznanjima i utvrđenim okolnostima, teretni vlak koji je prometovao na relaciji iz Zagreba prema Rijeci je u 12.05 sati naletio prednjim dijelom na osobni automobil u kojem su se, karlovački registarski oznaka, u kojem su se nalazili dvije osobe, muška i ženska osoba, čiji identitet još ne znamo, i koje su od mnogostrukih povreda na mjesto ostale mrtve. Utvrđuju se sve okolnosti ove nesreće, kriminalističko istraživanje je u tijeku. Županijsko državno odvjetništvo u suradnji sa policijskim službenicima provodi očevid. Na mjesto očevida i na mjesto ove tragedije pristupili su i djelatnici Hrvatskih željeznica, njihova isto inspekcija radi utvrđivanja svih okolnosti ovog događaja. Ovo nije prva nesreća ovdje, možda ste vi bili na kojoj od njih. Znate li kojom brzinom tu voze ti vlakovi? I šta? Gledajte, ovako je stvar. Radi se o teretnom vlaku. Teretni vlak ima tahograf koji će biti isto predmetom analize i istraživanja, pa ćemo utvrditi kojom brzinom je vlak prometovao. Međutim, sve utvrđene okolnosti ukazuju da je u to vrijeme bilo upaljeno signalizacija na prijelazu pružnom, dakle znak za opasnost.